pitanje osoba koja, vjerujem da malo ima i vesvesa po načinu pisanja, nekada dok je bila malehna, sjetila je se sada da je nekada dok je bila malehna opsovala neuzubillahi Boga. E sada nju to tišti, ona se je pokajala, vratila se, dugo već praktikuje vjeru, ali da li je njeno pokajanje ispravno? Mi smo nedavno o tome i pisali. Znači, pogotovo što insan, ako je nešto uradio dok nije bio punoljetan, to je apsolutno nešto drugo. Ne treba se čovjek time opterećavati. Ali, znači, i da je to čovjek uradio, ako smo se već pokajali, ako već praktikujemo vjeru, ne treba čovjek time da se mnogo opterećuje. Znači, kao što je islamu dozvoljeno da islam primi osoba koja je čitav život bila u kufru, bila u nevjerstvu, isto tako je dozvoljeno da insan koji je uradio djelo, bio je musliman, pa je uradio djelo zbog kojeg je se odmetnu od islama i on ima pravo da se vrati. Tako da treba da izgovori riječi la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i da znači se pokaje uzvišom Allahu zbog toga što je uradio. Dio učenjaka je smatrao da insan prilikom svega toga treba i da se okupa. Tako da ne treba se čovjek time mnogo opterećavati. Znači ove tri stvari, ako se insan pokaje, izgovori ponovo riječi šehadeta i ako se okupa, on je, elhamdulillah, vratio se ispravom svojom gospodaru, pa čak i ako se ne bi okupa, ako ova dva uvjeta ispuni, inšallah, njegovo pokajanje je potpuno.